Lijepi pozdrav svima. Ja sam Borna Vojvodić i student sam Medicinskog fakulteta u Zagrebu, te sam ujedno i član vijeća studentske sekcije za kirurgiju, koju ću vam putem ove kratke prezentacije i predstaviti. Studentska sekcija za kirurgiju Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu potiče iz 70. godina prošlog stoljeća. Iz naše sekcije ponikli su brojni poznati kirurzi koji su se afirmirali u zemlji i inozemstvu. Spletom okolnosti sekcije od više navrata privremeno prestajala sa svojom djelatnošću, te je ponovno osnovana 2015. godine, od kada je u kontinuiranom radu. Pa evo i nešto o nama. Studentsku sekciju za kirurgiju čine njeni članovi i njihov aktivitet. Tijela sekcije su predsjednik, potpredsjednik, tajnik i vijeće. Sekcija ima voditelje, odnosno mentore, koji potpomažu rad sekcije, a mentori su uvaženi kirurzi koji krasi izvrsnost. Članovi kirurške sekcije su aktivni u sekciji prema vlastitim interesima i mogućnostima. Sekcija broji 400 članova, a preko naše službene Facebook stranice prati nas skoro 2200 osoba. Cilj rada sekcije je omogućiti više praktičnog znanja iz područja kirurgije, upoznavanje sa različitim kirurškim specijalnostima, te prepoznavanje i usmjeravanje studenata koji pokazuju zanimanje za kirurške struke. Kirurška sekcija Medicinskog fakulteta u Zagrebu drži i tečajeve koji su jedni od naših glavnih aktivnosti. Tečaj naziva primarna obrada rane, pripada općim kompetencijama svakog liječnika bez obzira na specijalizaciju. Dok za one koji žele znati više, organiziramo tečajeve kirurškog čvorovanja, napredne tečajeve šivanja, laparoskopske kirurgije, tečajeve lokalnih režnjeva, tečajeve otvorenih prijeloma, vaskularne anastomoze i brojne druge. U želji da pomognemo studentima u učenju i budućem radu, organiziramo i predavanja gdje veliki stručnjaci i profesori prezentiraju nove metode, suvremene pristupe i vještine u kirurgiji, te nova znanstvena dostignuća u kirurškim strukama. Još mnoge druge teme. Važno je istaknuti da su sva predavanja otvorenog tipa, a to znači da osim studenata medicine njima mogu prisustvovati svi zainteresirani iz opće populacije. Sekcija je bila aktivna i u pandemijskim uvjetima. Provodili smo online predavanja i webinare koji su se pokazali veoma uspješnima s obzirom da smo na svakom od njih imali preko 200 sudionika. U suradnji s katedrom za kirurgiju u sklopu nastave na 5. godini organiziran je tečaj šivanja. Tečaj šivanja je također organiziran za 6. godinu u sklopu predmeta modul 1 kliničko prosuđivanje, te i u suradnji s katedrom za anatomiju u sklopu 1. godine i za demonstratore na predmetu anatomija. Kako možete postati našim članom, odnosno kako nam se pridružiti? Pa članovi sekcije mogu biti studenti od 1. do 6. godine, što znači da čak odmah po upisu na fakultet vi se možete pridružiti nama. Članstvo je dobrovoljno i besplatno. Članom se postaje ispunjavanjem pristupnice koja se nalazi na našoj Facebook stranici i pošaljete ju na naš službeni e-mail. Slobodno za i više obavijesti nas zapratite na našoj službenoj Facebook stranici. Također imamo Instagram profil te YouTube kanal gdje imamo sve videe naših tečajeva, odnosno šivanja. Evo, ovim putem vam se zahvaljujem, hvala na pozornosti svima i srdačan pozdrav! Bog svima, ja sam Barbara i ja ću vam ukratko predstaviti našu studentsku sekciju za neuroznanost. Naša sekcija je osnovana davne 2005. godine i ona je ukratko sekcija za sve zaljubljenike u mozak. Ogranci kojima se mi bavimo su bazična neuroznanost, psihijatrija, neurologija, neurokirurgija i zadnjih nekoliko godina bavimo se i popularizacijom znanosti. I ovdje na slici možete vidjeti miks našeg starog i novog vodstva. Kroz ovih ni manje ni više nego 16 godina sekcija se stvarno bavila brojnim projektima. Ja ću vam ovdje uspjeti spomenuti samo neke. To su ciklusi interdisciplinarnih predavanja. Općenito kad god bi organizirali
predavanja, kad god bi imali gostujuća predavanja ili journal klubove, uvijek bi ih organizirali na našem HIM-u, Hrvatskom institutu za istraživanje mozga, koji vam se također nalazi na Šalati i nadam se da ćete ga barem jednom posjetiti. U predpandemijskom razdoblju bavili smo se organizacijom dodatnih kliničkih vježbi iz neurokirurgije i psihijatrije i nadamo im se što prije vratiti. Svake godine pomažemo organizirati tjedan mozga na našem institutu za mozak i tad nas u biti zapadne ovo držanje predavanja klincima uzrasta od 5. do 15. godine i to uvijek bude jako zabavno. Zbog sve većeg interesa za psihijatriju i psihoanalizu, zadnjih 2 godine održavaju se i psihoanalitički seminari, te smo prošle godine uspjeli i organizirati jedan studentski psihijatrijski kongres. Također sudjelovali smo i u raznim volonterskim akcijama. Ove godine smo malo izašli iz našeg neurokalupa i zajedno s našim kolegama iz sekcije za infektologiju organizirali tribinu o cijepljenju. Osim toga, naši članovi su uspješno organizirali hackathon. Ako vas zanima informatika, znate što je to? Brain hack. Također objavljivali smo naše neuroseminare na našem YouTube kanalu i naš trenutno aktivni projekt je ciklus predavanja od bazike do klinike na temu stolica neure. Svi ti projekti su super, ali ono što čini gorivo naše sekcije su u biti prijateljstva koja smo sklopili putem i evo nadamo se da će ih biti još više i nadamo se vidjeti vas sve početkom iduće akademske godine i uživo. Ako imate još kakva pitanja o našoj sekciji, pošaljite nam pitanja na mail ili nas kontaktirajte preko Facebook Messengera ili Instagrama. Također na Facebooku možete vidjeti sve naše aktivnosti. I evo, hvala svima na pažnji. Svima, dobrodošli na online izdanje Dana otvorenih vrata. Ja sam Tifana, ove godine sam glavna urednica Medicinara i tu sam da vam predstavim naš studentski časopis. Medicinar ima dugu i bogatu tradiciju, objavljujemo od 1946. kada je objavljen prvi broj i tada je to bio stručni časopis organiziran od strane demonstratora u kojem su se objavljivali znanstveni radovi i nastavni tekstovi i bio je zamišljen kao nadopuna službenoj literaturi i udžbenicima koji su tada često bili zastarjeli ili teško dostupni studentima. I također je služio kao prilika studentima medicine da objavljuju svoje stručne tekstove i znanstvene radove i u tom ruhu se nastavio sve do 1991. kada je uslijedila pauza u objavljivanju, a 1996. nakon ratnog razdoblja je ponovno organiziran i tada je zamišljen kao modern studentski časopis koji bi bio dostupan ne samo studentima medicine, već i svim studentima drugih fakulteta. I u tom ruhu nastavljamo i danas. Objavljujemo 2 broja godišnje, jedan u zimskom semestru i jedan u ljetnom semestru. Ovo su redovne rubrike, počevši od teme broja u kojoj mi kao uredništvo biramo neku posebno zanimljivu ili aktualnu temu pa je obrađujemo iz različitih gledišta. Zatim znanost, studentski život, društvo, tehnologija i sport u kojima teme osmišljaju naši urednici, ali uvijek volimo i kad se autori jave sa svojim temama koje su im zanimljive ili posebno bliske i koje oni žele objaviti. I evo, možemo se pohvaliti da ćemo u studenom ove godine napuniti 75. rođendan Medicinara. Također, ovo je trenutni zimski broj Medicinara koji je izašao u siječnju ove godine, na koji smo posebno ponosni. Još uvijek je dostupan u tiskanom izdanju na dekanatu i u web izdanju, a trenutno aktivno radimo na ljetnom broju koji će uskoro biti objavljen. I evo, htjeli bismo naglasiti da je Medicinar savršena prilika da njegujete svoju kreativnu stranu, da naučite nešto novo, da se naučite raditi u timu. Ako pišete, ako čitate, ako crtate, fotografirate ili imate inspiraciju i na bilo koji način želite sudjelovati, javite nam se. Ovo su naši kontakti, mail na koji se možete javiti i također na Instagramu i na Facebooku.
Veselimo se novim suradnjama i novim idejama i nadamo se da ćete sudjelovati s nama u jednoj lijepoj dugogodišnjoj priči. Bez obzira na to što studirate i kako želite sudjelovati. Evo, toliko od nas. Lijepi pozdrav svima, evo pozdravljamo u ime studentske sekcije za otorinolaringologiju i kirurgiju glave i vrata Medicinskog fakulteta u Zagrebu. Zapravo ovih par minutica bi najviše iskoristila to da vas pozovem da nam se pridružite iduće godine u našim aktivnostima, neovisno o tome koja ste godina, bili prva ili šesta, apsolutno ste dobrodošli i jedva vas čekamo. Također ova sekcija nije samo za studente koji bi se jednog dana htjeli baviti otorinom ili nekim sličnim medicinskim granama, nego apsolutno za sve studente, budući da, evo, htjeli ili ne htjeli, mi svi kada krenemo raditi u ordinacijama obiteljske medicine ili na hitnoj, susretat ćemo se sa otorinolaringološkim problemima i to zapravo vrlo često. Ukoliko nas želite kontaktirati u vezi bilo čega, ako imate bilo kakav prijedlog, ideju, pohvalu, pokudu, slobodno nas kontaktirajte na ovaj tu gore mail ili nam se jednostavno javite putem Facebooka ili Instagrama. Također, naš član možete postati bilo kada, u bilo kom trenutku, samo morate ispuniti ovaj Google obrazac, a link možete pronaći zapravo na našem Instagram profilu u opisu ili na našem Facebook profilu. Ukoliko nešto šteka, slobodno nam se javite i mi ćemo vas upisati. Ove godine smo se zapravo nekako skroz prebacili u online svijet i održali smo nekoliko multidisciplinarnih predavanja iz otorinolaringologije da nekako što bolje iskoristimo ova vremena. Prije su se održavala predavanja i onda smo od njih imali zapravo vezane radionice. Nažalost, ove godine baš i nije bilo moguće, ali naravno tome se želimo vratiti čim prije moguće. Ove godine smo sudjelovali na Crossu, evo u jednoj virtualnoj prezentaciji kako to izgleda otorinolaringološki. Zatim smo surađivali sa Kromsikom, sekcijama iz dermatologije i ginekologije i zajedno smo obilježili zapravo Svjetski dan svjesnosti o HPV-u. Zatim smo započeli sjajnu suradnju o glasu na sam Svjetski dan glasa sa studentima različitih fakulteta. Također, naši kolege sa stomatologije pozvali su nas na svoj prvi studentski kongres o oralnom karcinomu. I imali smo sjajnu suradnju sa udrugom Logomotiva, SERFA i održali smo zajedničko predavanje o umjetnoj inteligenciji. Ono čemu se veselimo i što želimo da nam se što prije vrati, to su dežurstva na oral odjelima gdje zapravo studenti imaju mogućnost asistiranja u oral salama i zapravo mogućnost vidjeti kako to sve u stvari izgleda. Evo, ovo je sad zadnjih par fotografija kako je to izgledalo dok smo mogli biti na milimetar jedni od drugih i nadamo se da se što prije vraćamo i da se vidimo u što većem broju iduće godine. Hvala vam na pažnji i za sva pitanja uvijek smo. Bog svima! Ja sam Morana Belović, predsjednica pjevačkog zbora Lege Artis, popularno zvanih Legići. Inače vam na danu otvorenih vrata pjevamo, ali ove godine ću vam umjesto toga ispričati neke zanimljivosti o našem zboru. Svoje postojanje možemo zahvaliti doktoru Marku Bergovecu, koji je 2010. godine okupio prve studente i održao prve probe. Život ga je međutim odveo izvan Hrvatske, te 2014. na scenu stupa dirigentica Iva Jarić, pod čijim je vodstvom zbor ostao i rastao do dana današnjeg, kada brojimo 60-ak stalnih članova. Neki od najznačajnijih nastupa su rođendanski koncerti, jedan za 5. godišnjicu osnutka i jedan koji se trebao održati u čast 10. godišnjice, ali nas je nažalost spriječila korona. Zatim, nastup na natjecanju zborova 2016. godine, prvo i zadnje na kojem smo sudjelovali i osvojili 2. mjesto. I na kraju, veliki nastup u Lisinskom povodom 100. godišnjice osnutka Medicinskog fakulteta. Neki nam se nastupi ponavljaju iz godine u godinu. To su smotra zborova, odnosno Festa Choralis Zagrebiensis u HGZ-u,
te naš vlastiti humanitarni božićni koncert na kojem se skupljaju donacije za bolničku, posebno pedijatrijsku opremu, i proljetni koncert kojim zatvaramo sezonu, a održava se u jednoj od dvorana na faksu. Ako vas zanima kako zvučimo i čime se još sve bavimo, posjetite nas na našem YouTube kanalu, Instagramu i Facebooku. Na stranu sva postignuća i nagrade. Poanta našeg zbora je uživanje, druženje i opuštanje od napornog tempa učenja i polaganja ispita. Bilo na samim probama, gdje ćete uvijek naći neku domaćicu za pojesti, ili na afterima nakon nastupa, u karaoke klubovima ili čak na otvorenom. Organizirali smo čak i team building, gdje smo doduše vježbali za koncert, ali smo se super zabavili. Jeli, pili, plesali, pjevali, bilo je izvrsno. Dakle, ako volite glazbu i dobro bi vam došao neki ispušni ventil od stresa na faksu, pridružite se našoj maloj obitelji. Željno vas iščekujem. Bok, ja sam Mateja, ovo je prezentacija udruge studentske ekipe prve pomoći za dan otvorenih vrata Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. STEP je studentska udruga osnovana 2013. godine, čine ju studenti, liječnici, doktori dentalne medicine i medicinski tehničari. Trenutno brojimo 34 stalna člana te 28 alumnih doktora medicine. Cilj udruge je razvoj, promicanje i podizanje svijesti o medicinskim znanjima i vještinama, te doprinos stvaranju odgovornih studenata medicine iz srodnih područja, budućih liječnika, drugih zdravstvenih djelatnika i laika. Neke od aktivnosti koje provodimo za studente jesu KPR AVD edukacija za brucoše, edukacija za niže godine, ABC hitnih stanja te trauma edukacija. Na KPR AVD radionici za brucoše poučavamo studente prve godine medicine, kardiopulmonalnoj reanimaciji uz korištenje automatskog vanjskog defibrilatora. Na edukaciji za niže godine poučavamo studente od prve do treće godine fakulteta osnovnim vještinama koje bi svaki student i liječnik trebao znati, od postavljanja intervenskog puta, korištenja BLS-a do postavljanja pacijenta na spinalnu dasku. Na trauma edukaciji poučavamo studente od 4. do 6. godine medicine naprednijim postupcima koje će jednoga dana koristiti kao liječnici u izvanbolničkoj hitnoj službi. Na radionici ABC hitnih stanja učimo studente stomatološkog fakulteta hitnim stanjima koji ih mogu zadesiti u njihovim ordinacijama dentalne medicine. I za kraj, akcija na koju smo najviše ponosni je kampanja Oživi me koju provodimo u suradnji sa zakladom Hrvatska kuća srca. Njome smo prošli niz edukacija u samim prostorijama zaklade Hrvatske kuće srca u srednjim školama kroz 7 hrvatskih velikih gradova gdje smo educirali preko 5000 ljudi kardiopulmonalnoj reanimaciji uz korištenje automatskog vanjskog defibrilatora. Na taj način smo spasili 10 života i prešli preko 3000 km. U svojem radu također surađujemo sa brojnim studentskim udrugama i sekcijama koje su prikazane na ovome slajdu. I to bi bilo to. Zahvaljujem vam na pažnji, a za sva pitanja slobodno nam se javite na našu službenu Facebook stranicu Studentska ekipa prve pomoći STEP ili na naš službeni mail stepfast@gmail.com. Dragi srednjoškolci i buduće kolege, moje ime je Klara Petošić i ukratko ću vam predstaviti studentsku sekciju za infektologiju. Sekcija je službena organizacija medicinskog fakulteta koji čine studenti medicine s interesom za infektologiju. Kako bismo vas zainteresirali za učlanjenje u našu sekciju, najbolje bi bilo da ukratko prikažemo popis aktivnosti kojima smo se bavili tijekom ove akademske godine. Pa započnimo. Kako je i prošla, tako je i ova godina obilježena COVID-19. U želji da barem malo rasteretimo i pomognemo zdravstvenom sustavu, pokrenuli smo projekt Volontiraj na zaraznoj ili ti klinici za infektivne bolesti Fran Mihaljević, koji uspješno traje već pola godine. Studenti su zaduženi za kontaktiranje COVID pozitivnih osoba i za rad u prijemno-trijažnom traktu u smislu uzimanja briseva i praćenja vitalnih parametara. Također, u suradnji sa sekcijom za neuroznanost, organizirali smo panel raspravu COVID, cijepivo objašnjeno, bez varki, interesa i deluzija,
koja je uključivala naše uvažene profesore. Suradnju smo ostvarili i sa zdravim sveučilišta. Da ne mislite kako smo se bavili samo s COVID-19, kontinuirano smo provodili i projekt pod nazivom Ciklus radionica o najčešćim infekcijama u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Tu smo uz pomoć specijalizanata infektologije na zanimljiv način približili infektologiju nižim studijskim godinama te osvježili znanja višim godinama. I sve to uz prateće kvizove znanja. Neke od tema koje smo obradili su upale grla i uha te enterokolitisi. Također, održali smo predavanje o hitnim stanjima u infektologiji pod pretpostavkom kako će većina studenata nakon fakulteta u početku biti zaposlena na hitnom prijemu, te je neizostavno imati znanja iz tog područja, te predavanje o HIV-u koje je uvijek aktualna tema. Kao šlag na tortu pokrenuli smo i ciklus prikaza slučajeva pod nazivom Zarazno dobar case, u kojoj smo uz pomoć specijalizanata prikazali slučajeve s interesantnim i egzotičnim kliničkim slikama, poput tuberkuloznog meningitisa i zoonoza ili ti zaraznih bolesti koje se prenose preko životinja na ljude. Nadam se da smo vas ovim kratkim prikazom našeg djelovanja uspjeli zainteresirati za učlanjenje u istu, pogotovo jer su infektološke bolesti neizostavan dio svih specijalizacija, te ćete se kao budući studenti medicine susretati s njima u svakom kolegiju, pa ne škodi da ih krenete učiti kroz zanimljiv način već na samom početku vašeg studija. Ako vam se svidjela sekcija i naš rad, zapratite nas pod imenom profila Studentska sekcija za infektologiju na Facebooku i Instagramu. Popunite obrazac za prijavu i postanite naši članovi. Veselimo vam se! Pozdrav! Moje ime je Lucija i ovim putem vam želim predstaviti rad sekcije za anesteziologiju i reanimatologiju. Sekcija je osnovana još 2011. godine s idejom omogućavanja studentima medicine stjecanje praktičnih manualnih vještina, te kako bi se upoznalo sa specijalizacijom ovog područja. Naš najveći i najdugovječniji projekt svakako sutra radimo u hitnoj, čiji je cilj kroz predavanja i radionice studentima približiti razne sadržaje i scenarije vezane uz izvanbolničku hitnu medicinu. Sva predavanja usmjerena su kako bi naučila kolege kako najbolje dijagnosticirati i tretirati hitna stanja s opremom i farmakoterapijom raspoloživom u vozilu, to jest na terenu. Projekt se sastoji od serije predavanja, ove godine održanih na Zoomu, a neka od zanimljivih tema bile su akutna intoksikacija, dispnovičan pacijent, hipo i hipertenzija, a osim toga, dio projekta su i radionice vježbanja praktičnog dijela, kao što je osiguravanje dišnog puta. Projekt je prepoznat i od Hrvatske liječničke komore i bodovani su aktivni i pasivni sudionici. Od pandemije COVID-19 smo izvukli ono najbolje na način da smo organizirali volontiranje u KB Sveti Duh na trijažnim mjestima kao i na uzimanju briseva. Odaziv studenata je bio neočekivano velik, budući da se radilo o prilici stjecanja potpuno novog iskustva. Dojmovi su pozitivni i tražilo se slobodno mjesto više. Mjesec ožujak bio je rezerviran za projekt pod nazivom Mjesec anesteziologije i intenzivne medicine, čija je ideja bila povezati ciljane teme svih područja koje čine srž te zahtjevne specijalizacije, osim tematskih predavanja, a kako bi se realno dočarala anesteziologija u svakodnevnom radu, iskustvo su nam iznijeli sami specijalizanti. Jedan od projekata sekcije održan je posljednjeg vikenda mjeseca travnja. Radilo se o simpoziju o boli, kojem je u centru bila bol kao jedna od glavnih problematika gotovo svih grana medicine. Nastojali smo bol prikazati kroz multidisciplinarni pristup na način da smo pokrenuli suradnju sa predavačima iz različitih područja medicine. I na kraju, unatoč nužnosti pridržavanja epidemioloških mjera tokom pandemije COVID-a, studenti su i tokom ove akademske godine imali priliku odlaziti na rad u sali, ali u smanjenom kapacitetu pa maksimalno 2 studenta u danu. Važno je naglasiti kako smo ponosni na svaki dio aktivnosti naše sekcije, jer kolege imaju samo riječi pohvale i izuzetno su zadovoljni. Dobrodošli na virtualni dan otvorenih vrata. Ja ću vam predstaviti studentsku sekciju za promociju pravilne prehrane i zdravlja.
Naša sekcija osnovana je 2017. godine. Iako je prehrana tema kojom se prvenstveno bave nutricionisti, sekciju smo osnovali uvidjevši da pacijenti od svojih liječnika vrlo često traže savjete o prehrani. Kao što svi već znamo, prehrana i zdrave životne navike vrlo su važne za prevenciju kroničnih bolesti, ali i za liječenje istih, a mi smatramo kako je to tema koju ne obrađujemo onoliko koliko bismo trebali tijekom našeg obrazovanja. Zato je prvenstveni cilj naše sekcije edukacija studenata medicine, ali velik dio aktivnosti kojima se bavimo usmjeren je studentima ostalih fakulteta, ali i prema općoj populaciji. To je razlog zbog kojega vrlo često surađujemo sa ostalim sekcijama s našeg fakulteta, ali i studentskim udrugama ostalih fakulteta. Do sada smo održali brojne radionice, predavanja i sudjelovali u mnogim javno-zdravstvenim akcijama. Osim toga, redovno sudjelujemo na Krosu, ZIMS-u, ostalim studentskim, ali i međunarodnim kongresima. Kao što ste mogli vidjeti, na našim radionicama je gotovo uvijek bila moguća degustacija hrane, ali zbog epidemiološke situacije aktivnosti smo preselili online. Organiziramo i javno-zdravstvene projekte, kao što je projekt Bicikliranjem do zdravlja, koji je trenutno zbog epidemiološke situacije pauziran. Trenutno radimo na 2 velika projekta. Prvi projekt pod nazivom Vitamini u sredini nastao je kao suradnja između Dramske akademije i Medicinskog fakulteta, a namijenjen je edukaciji srednjoškolaca diljem Hrvatske i odvija se putem društvenih mreža. Naš drugi aktivni projekt je Međunarodni studentski simpozij pod nazivom Prehrana i zdravlje, koji se ove godine održava online. Njega organiziramo zajedno s udrugom studenata prehrambeno-biotehnološkog i farmaceutskog biokemijskog fakulteta u Zagrebu, ali i europskim udrugama studenata nutricionizma i farmacije. Kako se broj članova u sekciji povećava, tako možemo organizirati i sve veći broj aktivnosti, a uvijek smo otvoreni za prijedloge i nove ideje. S obzirom da se bavimo prvenstveno prehranom, poželjno je da je kolegi iz biokemije, odnosno MKBK2 oslušan, ali naprotiv to nije uvjet. Otvoreni smo za studente svih godina i neki naši članovi u sekciji su aktivni već od svoje prve godine. Ako sam vas u ove 3 minute zainteresirala, možete se javiti na našu e-mail adresu ili nam poslati poruku putem Facebooka, odnosno Instagrama. Hvala lijepa i lijep pozdrav! Dobar dan, ja sam Marija Tominac i trenutno vodim sekciju dobrovoljnih darivatelja krvi transfuzijske medicine, o kojoj ću vam pričati u ovom video predavanju povodom dana otvorenih vrata Medicinskog fakulteta u Zagrebu. Kao prvo i osnovno, mi smo sekcija osnovani 2018. godine i to službeno, jer zapravo djelujemo 2015. godine kada smo organizirali našu prvu akciju dobrovoljnog darivanja krvi na Medicinskom fakultetu, te naš voditelj je docent Matijas Trbušić. Trenutno u našoj sekciji se nalazi 4 aktivna člana. Ono čemu smo zapravo najpoznatiji i u čemu zapravo što najviše organiziramo, to su naše akcije dobrovoljnog darivanja krvi. Svake godine organiziramo 2 akcije, jednu božićnu i jednu proljetnu. I prije smo ih organizirali na Šalati gore, ali nakon potresa preselili smo se u Petrovu 3. Do sad je bilo 12 uspješnih akcija u kojoj smo prikupili više od 750 doza krvi, te ono što nam je jako drago za čuti, da su naše akcije privukle 20 novih dobrovoljnih darivatelja, znači oni koji su došli prvi put darivati krv. I sada smo u fazi organiziranja naše 13. Ono na što smo posebno zahvalni i ponosni je što smo prošle godine, znači 2019. i 2020. godine dobili dekanovu nagradu za naših 10, tj. 12 sada organiziranih akcija. Također prije smo i organizirali obilaske Zavoda transfuzijske medicine, što u Petrovoj 3 i što na Rebru, ali od prošle godine nismo bili u mogućnosti ih organizirati zbog epidemioloških mjera i pandemije COVID-19. Nadam se da će doći bolja vremena pa ćemo moći opet obilaziti naše zavode. I također organizirali smo i online predavanje kako bi našim studentima i zapravo svima koje zanima transfuzijska medicina malo bolje dočarali tu našu struku i zapravo im pokažemo da je to jedna od dinamičnijih grana medicine koja zapravo jako u sjeni ostalih i da se jako malo spominje u naših
6 godina faksa. I također na našim Facebook stranicama i Instagram stranicama objavljujemo različite slike i letke, rasporede vezano uz akcije dobrovoljnih darivanja krvi, zanimljivosti za transfuzijsku medicinu i ostale stvari koje nam se čini zapravo ljudima mogu biti zanimljive i da nauče nešto novo. I to je ukratko to. Ako ste zainteresirani za rad naše sekcije, ako se želite uključiti, slobodno se javite na ovaj tu mail i naravno zapratite našu Facebook i Instagram stranicu. I također možete nam se tu isto javiti. Hvala lijepa! Lijepi pozdrav! Moje ime je Anton i danas bih vam htio nešto ispričati kratko o Girusu. Girus je studentski stručni časopis koji je nastao 2013. godine suradnjom profesora Gorana Sedmaka zajedno sa našim kolegama studentima. Girus možete čitati u njegovom tiskanom izdanju i u online izdanju. Zašto? Zato što želimo biti u korak sa najnovijim informacijama, a također je pisan na engleskom jeziku i ovom prilikom vas ohrabrujem da se odlučite na ovaj korak, zato što smo mi tu da vam pomognemo u cijelom tom procesu. Kao što sam rekao, Girus je studentski stručni časopis. To znači da su i urednici sami studenti, ali isto tako i naši autori. Ono što je važno jest da naši autori dolaze sa sva 4 medicinska fakulteta u Hrvatskoj, ali također i šire, recimo sa psihologije, PMF-a, zatim edukacijsko-rehabilitacijskog, filozofskog fakulteta. I stvarno smo otvoreni prema svima, te preporučite Girus svojim prijateljima, a mi ćemo se potruditi da zajedničkim snagama objavimo vaše članke. U Girusu se možete pronaći u raznim disciplinama, kao što su bazična neuroznanost, zatim neurologija, neurokirurgija ili pak psihijatrija. Osim ovog drugog dijela, koji je stručni i u kojem pišete pregledne članke, imamo i prvi dio, znanstveno-popularni, za koji tražimo naravno kreativne pojedince. Pa tako možete pisati recimo edukacijske materijale ili nekakve novosti iz područja neuroznanosti. Ili pak ako ste pročitali nekakvu zanimljivu knjigu, možete napisati recenziju. Također ohrabrujemo studente da pišu case reportove, zato što će vam to služiti i u vašem budućem kliničkom radu. Također za kreativne pojedince svakako su dobrodošle infografike, pomoću kojih možete na jednostavan način vašim kolegama prezentirati najnovije stvari iz neuroznanosti. A da pisanje za Girus nije uzalud, možete vidjeti iz sljedećeg primjera, gdje je naš autor, odnosno vaš kolega, objavio u Girusu i bio citiran u jednom drugom znanstvenom članku. I za kraj, hvala vam na pažnji i očekujemo vas. Svakako nam se javite na naš mail koji je casopis.girus@outlook.com i vidimo se. Pozdrav! Bog svima, ja sam Sara Zadro, predsjednica sam udruge Hipokard, studentske udruge za promociju kreativno-umjetničkog stvaralaštva na Medicinskom fakultetu u Zagrebu.
Udruga je osnovana u veljači ove 2021. godine i trenutno broji 32 člana. Ideja iza osnivanja udruge je bilo da tražimo umjetnost u medicini, medicinu u umjetnosti kao neki kostur naših djelovanja, ali ideja je zapravo puno šira, a to je da se želimo okupljati oko umjetnosti u svim njenim oblicima, jer je i umjetnost svojevrstan lijek. Čak se pokazala kao to neko nevidljivo sidro u ovom neizvjesnom moru kojim plovimo već drugu godinu za redom i stvara taj neiscrpan osjećaj bliskosti kad blizina to više ne može. Ovo je službeni logo udruge, a ona se dijeli na 3 grane. Imamo Mad Poet Society u kojem se bavimo književno-umjetničkim stvaralaštvom, Vizarce za vizualnu umjetnost i Dramu za izvedbenu umjetnost. Svaka grana ima tu karakterističnu boju kao nekakav leitmotiv koji možete onda prepoznati na društvenim mrežama. A djelovanje udruge smo najbolje opisali kroz cilj, misiju i viziju. Tako je cilj našeg djelovanja da stvaramo prostor i prilike za kreativno umjetničko izražavanje studenata medicinskih fakulteta izvan područja STEM-a. Vjerujemo da poznavanje umjetnosti povećava empatiju, poboljšava komunikacijske, promatračke, analitičke vještine i proživljavanje fiktivnih narativa, stavljanje u tuđe cipele, oplemenjuje nas kao osobe, ali i kao liječnike. U konačnici vizija nam je da kroz svoje djelovanje postignemo veće razumijevanje i svijest o važnosti umjetnosti, važnosti humanističkih znanosti u medicini na studentskoj, ali i na višim razinama. Trenutni fokus nam je zbog epidemiološke situacije primjeno na društvenim mrežama, pa nas tako možete pratiti na Facebooku i Instagramu gdje pokrivamo različite teme iz humanistike, iz umjetnosti, vodimo mjesečni book club, organizirali smo filmski kviz, a u budućnosti želimo imati puno više inter i multidisciplinarnog sadržaja u vidu različitih radionica, projekata, panela, kongresa i slično. Za kraj da citiram Rainera Mariju Rilkea, naši se krugovi šire i njima sve više obuhvatiti žudimo, tako da nam se pridružite. Pozivamo sve zaljubljenike umjetnosti da se družimo i da zajedno budemo šareni, pa nas pratite na Instagramu, Facebooku ili nam se javite direktno na udrugahipokart@gmail.com. Veselimo vam se i bok! Dobar dan i pozdrav svima. Ja sam Damir Mišura, član vodstva studentske sekcije za ortopediju i traumatologiju zajedno s Ivanom Karlom Franić te sa kolegom Kostom Šani koji je s engleskog studija, naša potpredsjednica Jana Kiljanović, a predsjednik je Luka Matanović. Sekcija je aktivna već dugi niz godina i organizira predavanja, radionice i druge aktivnosti. Nažalost, unazad godinu dana od kada traje pandemija, cjelokupna nastava na fakultetu se promijenila, pa tako i djelovanje naše sekcije, ali smo i dalje prilično aktivni i uspijevamo organizirati zanimljiva online predavanja. Možemo reći kako je OrthoBasic nekakav temelj, odnosno osnovna radionica koju provodi sekcija. Radi se zapravo o vježbama gdje je jedan dio teorijski, to je manji dio, a naglasak je onda na praktičnom dijelu gdje se podijelimo u manje grupice koje dakle čine studenti koji sudjeluju i jedan član sekcije. Cijela radionica je osmišljena tako da ima svrhu pokazati osnove ortopedskog pregleda kod najčešćih poremećaja lokomotornog sustava, odnosno najosnovnije kliničke testove koji se provode kod primjerice sumnje na rupturu prednjeg križnog ligamenta ili testove koje radimo kada mislimo da se radi o rupturi rotorne mašete u ramenom zglobu. Podijeljena je u 2 dijela, odnosno postoji radionica za gornji ekstremitet i posebna za donji ekstremitet. Nekoliko puta smo održali tečaj bandažiranja, a održali smo i tečaj kineziotejpa, to je posebno zanimljivo studentima koji su smjereni na sportski dio ortopedije. Svakako je važno spomenuti par riječi o projektu Trauma Rotations koji je namijenjen za kolege sa kliničkih godina studija, odnosno 4., 5. i 6. godinu. Najkraće rečeno, sastoji se u tome da dolazite u dežurstvo kada se prijavite u bolnicu u Draškovićevu, odnosno takozvanu traumu, i onda vidite i iskusite iz prve ruke kako izgleda jedan tipični radni dan, odnosno dežurstvo kolega liječnika i specijalizanata i specijalista koji se bave ortopedijom. Trauma radionici su osmišljene na način da predstavljamo zanimljive slučajeve, najčešće ozljede koje se događaju u populaciji i slično, te onda kroz zajedničku diskusiju raspravljamo i rješavamo te slučajeve.
Journal Club predstavlja zajednički rad sa drugim sekcijama gdje iznosimo neke zanimljive znanstvene članke i slično. Ova aktivnost je zapravo u ležernom tonu, uz druženje često bude organizirano u Radiću. Sekcije i njeni članovi često sudjeluju na kongresima koji su korisni i zanimljivi, organizirani su u Zagrebu, ali i drugim gradovima. Ove godine smo imali nekoliko zanimljivih online predavanja, kao na primjer bolna peta, onda u suradnji s drugim sekcijama 2 predavanja najčešćim ozljedama u sportaša rekreativaca, u kojima smo govorili o njihovoj dijagnozi i liječenju, onda najčešće traumatološke ozljede gornjeg uda i donjeg uda, i nadamo se da će ovakva predavanja i sve ostale aktivnosti uskoro organizirati uživo. Hvala vam svima na vašoj pažnji. Ej Bog, oprosti, znaš li ti što o MC Zagreb? O, baš čudno da to pitaš, znam. Dođi. Pa evo, što je EMSA Zagreb i čime se vi bavite? Dobro. EMSA je kratica za European Medical Students Association, a Zagreb je, mi smo njihov zagrebački ogranak. Znači, mi smo studentska udruga koja radi pri Medicinskom fakultetu u Zagrebu i organiziramo 4 glavna projekta. Jedan od njih je Emergency Medicine Summer School, MSS. To je, znači, internacionalna ljetna škola na kojoj otprilike 40 sudionika iz cijelog svijeta dolazi naučiti nešto kroz 7 dana i također imaju priliku položiti certificirani ILS tečaj. Još jedan projekt koji organiziramo je Bolnica za Medvediće. To je pak projekt namijenjen u stvari djeci, gdje naši članovi zajedno sa volonterima obučeni u bijele kute, zajedno sa djecom koja donose svoje plišance i igračke koji su zapravo mali bolesnici, liječe te svoje plišance i to, u stvari, naša je namjera pokušati ukloniti strah od bijele kute kod djece, da shvate da je odlazak doktoru u stvari može biti normalno ugodno iskustvo, ne nešto s čim ti prijete. Još jedan naš projekt je ZIMS, Zagreb International Medical Summit. To je studentski kongres sa međunarodnim sudjelovanjem gdje naši sudionici mogu prezentirati svoje studentske radove. Postoje različite radionice i postoje, ovisno o temi te godine, i nastupna predavanja različitih predavača. Još jedan naš projekt je CSE, Clinical Skills Event. To je natjecanje u kojem sudjeluju studenti sa medicine, sa farmacije i prehrambeno-biotehnološkog fakulteta. I oni sačinjavaju te multidisciplinarne timove koje zajedničkim snagama trebaju riješiti neki klinički slučaj. Pa dobro, zašto bih se ja recimo učlanio u EMS-u? Puno je razloga. Imaš priliku putovati jer organiziramo twinning projekte, znači to su zapravo studentske razmjene gdje se dogovorimo sa studentima neke druge udruge sa fakulteta, recimo u Istanbulu, tamo smo išli, da mi dođemo kod njih tjedan dana i onda oni zauzvrat dolaze kod nas. Također odlazimo na naše partnerske kongrese sa popustom. Odlazimo i na velike te od EMSA Europe asemblije koje se događaju 2 puta godišnje. Tako da ima prilike za putovanja, prilike za druženje, za zajedničko plaćanje, ali sve je to lijepo. Tako da eto, dođite. Pa evo, hvala ti lijepa i možda čak i dođem na sljedeći sastanak. STUDMEF je tim studenata okupljen oko profesora Mizre Žiška, profesora fiziologije i imunologije na našem fakultetu te voditelja ureda za e-učenje. STUDMEF kao takav se bavi raznim aktivnostima te je opseg naših projekata prevelik da bi se pokrio u 3 minute, tako da ćemo ovdje istaknuti samo najprominentnije i najveće. Prvi od takvih jest album Generacije. Album Generacije je inovativan i jedinstven projekt koji se temelji na jednostavnoj premisi, a to je da se jednu generaciju studenata prati od njihove prve godine i prvog dana na fakultetu, a to je uvodno predavanje, pa do posljednje godine i posljednjeg dana na fakultetu, što je promocija doktora medicine. Dakle, STUDMEF-ovi fotografi fotografiraju različita događanja na kojima se nalaze ti
članovi generacije, bilo nastavnima, bilo van nastavnima, te se na kraju njihovog školovanja 6 godina fotografija, što zna brojati po nekoliko desetaka tisuća fotografija, kompilira u jedan digitalni album koji svaki student medicine iste generacije na svoj dan promocije dobije kao uspomenu za dalje. Ovako otprilike izgleda interfejs tog albuma koji se dobije, te se tu nalazi nekoliko tisuća fotografija iz svih godina studiranja jedne generacije. Drugi projekt je Book Market. Book Market, kao što samo ime kaže, jest sajam knjiga u kojem smo pružili studentima okvir za razmjenu, prodaju i kupnju različitih knjiga, skripti i ostalih materijala neophodnih za studiranje. Do sadašnjih godina se to odvijalo na samome fakultetu, a ove godine je bilo nešto drugačije. Zbog naravno epidemioloških uvjeta je čitav Book Market poprilično uspješno prebačen online. Book Market je jako posjećen, te možete na idućim fotografijama vidjeti kako se zapravo radi o jednom dobro uređenom sajmu knjiga sa svojim propisima, velikom posjećenošću i rekli bismo popriličnom uspješnošću za sve uključene, bilo da se radi o prodavateljima, kupcima ili nama kao organizatorima. Idući projekt je Tea Time. Tea Time se odvija tradicionalno u 5 popodne radnim danom, kada ugostimo nekog prominentnog predavača iz nama zanimljivog područja koji u jednom iznimno neformalnom, opuštenom okruženju razgovara sa gostima, odnosno studentima, koji mu postavljaju različita pitanja, razgovara se o temi koja je aktualna, o nekim drugim temama i u biti je poprilično zanimljiv način da se dobije pristup, recimo, perspektivama i idejama jednog predavača u puno neformalnijem, puno opuštenijem okruženju no što je to jedno ex katedra predavanje na koje smo svi navikli. Na idućim fotografijama možete vidjeti, dakle ovo se radi na 3. katu Instituta za mozak koji pretvorimo u jedan, rekli bismo, klub za diskusiju otvorenog tipa sa gostima predavačima, te profesor Žižak svaki put iznimno uspješno to moderira. Idući projekt je Medicinari velikog srca. Medicinari velikog srca je jedan od StudMF-ovih najvećih projekata u koji je bio uključen čitav niz, možete vidjeti, i liječničkih udruga, i bolnica, i fakulteta, i drugih sveučilišta, i kojem je cilj bio poprilično jednostavan, a to je da svako dijete u svakoj bolnici u Hrvatskoj dobije poklon za Božić. To se i ostvarilo na kraju, te na ovim fotografijama možete vidjeti dio priprema. Dakle, različiti fakulteti, jako puno posla, jako puno paketa, te se na kraju, dakle, uspjelo postići da svako dijete, ne samo za Božić, nego i za Novu godinu, pa dio njih i za Uskrs dobije poklone u bolnici. I da im se tako olakša taj iznimno težak boravak, pogotovo u te neke, recimo, najvažnije dane u godini. Vodič za brucoše je projekt koji je točno ono što ime kaže. Dakle, pružamo jedan konkretan, koncizan vodič svakome brucošu. Svaki brucoš na našem fakultetu, od njih 300 i koliko, dobije jedan primjerak u kojem se nalazi sve što bi jednog brucoša moglo zanimati. Od samog fakulteta, kako se snaći na fakultetu, kako funkcionira knjižnica, najbitniji izvaci iz fakultetskog statuta, iz pravilnika o ispitima, vodiči i savjeti starijih kolega za polaganje svih kolegija na prvoj godini, pregled relevantne literature, formata nastave, te različite informacije koje se ne tiču nužno faksa, a to bi bile, recimo, radno vrijeme i recenzije različitih menzi po Zagrebu, zatim gdje se sve može kupiti ZET-ov pokaz, kako se može produžiti, kako doći do fakulteta, kako doći do KBC Zagreb koji je nastavna baza za studente Medicinskog fakulteta i ostale zanimljivosti. Vodič se iz godine u godinu revidira, te se konstantno dodaju nove informacije, tako da ako neko od vas bude brucoš, sigurno će dobiti novu verziju koja će biti značajno drugačija od bilo koje prethodne. Drage maturantice i maturanti, ja sam Barbara Rubinić i zadovoljstvo mi je što ću vam danas predstaviti studentsku sekciju za kardiologiju. U studentskoj sekciji za kardiologiju organiziramo zanimljiva predavanja i razne radionice, poput EKG-a, prikaza slučaja,
radionici Slušamo naše srce i ultrazvuk srca. Jednom godišnje organiziramo kardio tjedan. Osim navedenog, ponosni smo na brojne projekte. Čuvajmo naše srce, projekti u kojem educiramo učenike srednjih škola o bolestima kardiovaskularnog sustava i važnosti njihove prevencije. U sklopu projekta organiziramo odlaske na Sljeme. Kuhom za svoje srce interdisciplinarni je projekt u suradnji s udrugom studenata Prehrambeno-biotehnološkog fakulteta Probion. Cilj je sastavljanje cjelodnevnih jelovnika za osobe oboljele ili s povećanim rizikom za oboljevanje od kardiovaskularnih bolesti. Također, jednom godišnje obilježavamo tjedan prirođenih srčanih grešaka. Dopustite da vam na kraju predstavim vodstvo sekcije, gdje, iako je radno, uvijek je opuštena i prijateljska atmosfera. Zapratite nas na Facebook i Instagram stranicama i nadamo se da ćete nam se priključiti u listopadu. Pozdrav! Dan svima, ja sam Ema Ščulac i danas ću vam pričati o Kromsiku, to je Međunarodnoj udruzi studenata medicine Hrvatska. Mi djelujemo na 4 medicinska fakulteta u Hrvatskoj, dakle Zagreb, Rijeka, Split i Osijek, te u Zagrebu imamo više od 700 članova, a sveukupno u cijeloj Hrvatskoj imamo oko 1700 članova. Kromsik djeluje putem 6 odbora, dakle spolno i reproduktivno zdravlje i prava, uključujući HIV i AIDS, javno zdravstvo, medicinska edukacija, ljudska prava i mir, te profesionalne i znanstvene razmjene. Također, imamo odlične velike projekte u kojima studenti drže radionice srednjoškolcima i osnovnoškolcima. I na primjer, imamo The Talk koji se bavi spolnim i reproduktivnim zdravljem, onda imamo Mrak koji se bavi promicanjem cijepljenja protiv HPV-a, te Pogled u sebe koji se bavi promocijom mentalnog zdravlja. Sada nešto malo o razmjenama. Dakle, preko nas možete ići na studentsku razmjenu u trajanju od mjesec dana. Ona može biti profesionalna ili znanstvena razmjena. Profesionalna se odvija na odjelu u bolnici, dok u znanstvenoj sudjelujete na znanstvenom projektu. Nudimo doista mnogo zemalja, a sve zemlje u koje idete će vam osigurati sređen smještaj mjesec dana i 1 obrok dnevno. Imamo razmjene na 5 kontinenata, dakle svima osim Antarktike i Australije, dakle doista jako puno zemlja za izabrati. Također možete se družiti sa stranim studentima koji dolaze k nama na razmjenu. Prije korone smo imali svaki mjesec strane studente, a bilo ih jako puno i uvijek tražimo ljude koji će se družiti s njima i biti njihove kontakt osobe. Dakle, da bi dobili razmjenu morate skupljati bodove, a bodovi se skupljaju sudjelujući na akcijama i projektima Kromsika. Evo ovdje je zapravo popis zemalja koje smo mi nudili ove godine našim studentima. Također možete nas zapratiti na Facebooku ili Instagramu i zapravo se veselimo što ćete nam se pridružiti. Pozdrav svima, dobrodošli na Dan otvorenih vrata Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu u nešto malo neobičnijem obliku nego što je to inače. Ukratko ću vam predstaviti sportsku udrugu studenata medicine SportMef. Udruga broji oko 600 članova, te trenutno imamo ekipe u 12 sportova, od kojih dio ima i mušku i žensku konkurenciju, no uvijek smo otvoreni za nove prijedloge i pokretanje drugih sportova. Redovito sudjelujemo u ligama i natjecanjima u organizaciji Sveučilišta u Zagrebu. Sada ću vam ukratko nabrojiti sekcije, odnosno sportove koji se nalaze u sklopu naše udruge. Futsal, rukomet, odbojka, košarka, atletika, šah, plivanje, vaterpolo, veslanje, tenis, stolni tenis i e-sport. Uz sudjelovanje u natjecanjima organiziramo i brojne događaje.
Prvi od njih je cestovna utrka 162 stube, u kojoj smo u suradnji s drugim sekcijama svake godine promovirali zdravlje kardiovaskularnog sustava, te se kao studenti fakulteta svi mogu pridružiti i sudjelovati u organizaciji, trčanju i druženju kojeg svakako ne nedostaje. Futsal MEF turnir također je tradicionalno zbivanje, spoj sporta i zabave, uživanja u vrhunskim potezima naših kolega i revijalnim utakmicama s profesorima. Te šećer na kraju, naša humanijada. Posljednja je održana 2019. a ujedno za nas i najtrofejnija. Mislim da je za svakog člana sport MEF-a to onaj događaj koji se pamti čak i kad se zaborave utakmice i rezultati, pobjede i porazi, događaj za koji se trenira cijele godine jer tu se zapravo odmjeravaju snage s kolegama s drugih biomedicinskih fakulteta iz ostatka Hrvatske te Bosne i Hercegovine, a ujedno i zasluženo uživa sa ostalim članovima vlastite. I za kraj, pozivam vas da nam se pridružite jer naša udruga ne samo da poboljšava zdravlje studenata medicinskog fakulteta, već omogućuje studentima da otkriju nove talente ili da nastave raditi na onim vještinama koje su prije fakulteta usavršavali. Također, naša udruga međusobno povezuje studente različitih godina, te studente studija na hrvatskom i engleskom jeziku, što olakšava snalaženje u novim situacijama koje nosi fakultet, ali isto tako olakšava i učenje, nabavu knjiga i materijala, a uz to trening je i savršen razlog za odmor i kvalitetno provođenje vremena daleko od knjige. Na posljedku, važno je spomenuti da naša udruga svojim članovima osigurava i potpis iz tjelesne i zdravstvene kulture, koja je obavezni predmet na prve 2 godine.